Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite središnje vijesti Z1 televizije. U predgrađu Siska u naselju Capraške Poljane sinoć je došlo do pucnjave u kojoj je ubijena 45-godišnjakinja, a 4 su osobe teško ranjene i prebačene u opću bolnicu Sisak, gdje je utvrđeno da imaju prostrijelne rane na glavi, trbuhu, rukama i nogama. Liječnička pomoć pružena je i dvijema osobama, među kojima je jedno dijete, koje su bježeći lakše ozlijeđene, a prilikom intervencije u ovom događaju lakše je ozljede zadobio i vatrogasac. Osim toga, u potpunosti su izgorjele dvije obiteljske kuće i jedan automobil, dok su jedna kuća i jedan automobil djelomično izgorjeli. Sisačko-moslavačka policija je na izvanrednoj konferenciji za medije objavila više detalja ovog sumanutog čina. Evo što su rekli. Policija nije imala intervencije koje bi na ikoji način upućivale na ovaj epilog. Reakcija policije na temelju dojave građana je bila jako žurna i događaj sam kompleksan po sebi kako je bio, bila je najbrža moguća koja je u tom trenutku bila izvediva. On je hrvatski državljanin. Nije pružao otpor, aktivan, ali to je samo rezultat spremnosti naše policije koja je hrabro postupila u toj situaciji. Ovo ponovno dovodi do tog pitanja i problema posjedovanja nedozvoljenog oružja. Koji problem vi imate, koja vam je statistika vezana za taj problem? Ova uprava dugi niz godina, pogotovo zadnjih 5-6 godina, polučuje značajne rezultate mjerljive na nivou Republike Hrvatske, gdje smo između 15 i 20% ukupne brojke pronađenog i oduzetog oružja. Pa tako ove godine u prvih 6 mjeseci procesuirali smo 20 kaznenih djela po toj domeni. Ako kažemo da smo u prvih 5 mjeseci ove godine imali dragovoljnu predaju od gotovo 8.500 komada streljiva i pirotehnike, a u protekloj cijeloj godini negdje 6.500. To pokazuje da često provodimo spomenutu akciju po svim gradovima ove županije i zadnja je odrađena prije nekoliko dana, točnije 28.6. u Novskoj, kojom prilikom je dragovoljno predano 3000 komada streljiva, jedna automatska puška i okvir. A jučerašnja tragedija u Sisku dogodila se niti 24 sata nakon što je u mjestu Bisa kod Varaždina muškarac usmrtio sebe i svoju bivšu partnericu aktiviranjem ručne bombe. Ako ovom dodamo i pokušaj ubojstva koji se prošloga četvrtka dogodio u Trogiru, s pravom se možemo zapitati, raste li val oružanog nasilja i u Hrvatskoj? Scene kojima smo svjedočili ovog proljeća u susjednoj Srbiji sve su nam bliže, pa smo upitali sugrađane osjećaju li se oni sigurno na ulicama svoga grada. U 24 sata su bila dva kaotična događanja. U subotu je u Sisku pucao po ljudima. Sinoć ubio jednu osobu. Prekjučer je muškarac u Bisagu aktiviranje ručne bombe ubio ženu i sebe. Kako to komentirate? Mo prestrašno. Pa ja mislim da gore ne može biti. Pa ovo je za svaku osudu. Pa ovo je prestrašno. Što se događa tako lančano? Su se zaredale u nekoliko dana, nekoliko takvih užasnih stvari? Ne mogu vam ja na to dati odgovor. Ja sve što vam bi rekla, to je bilo nešto prestrašno. Što je sa tim oružjem zapravo? Kod nas je velik problem i činjenica da ljudi imaju jako puno oružja iz rata i tako dalje, neće ga očito dati. I onda se dešavaju ovakve stvari. Ne, i tu, kako to komentirate? Sve prestrašno. Što mi se zašto takve stvari događaju? Pa ne znam, možda ljudi su prenapeti ili puno se toga događalo pa su ljudi napeti su jako i možda iz toga, iz nečeg takvog. Problem je i tog oružja zapravo, ima dosta hrvatskog ilegalnog, a policija stalno apelira da se oružje vrati, ali očito to... Da, trebali bi to bi trebali postrožiti da se to sve vrati i da dođe jedan put taj nekakav mir, da svi mirno živimo i da se
da nismo u nekom strahu izaći ili ne znam, tako nešto, da bude neka sigurnost za nas građane. Ha, čujte, nervoza, napetost, sudstvo, odlaganje postupaka, ovi koji to naprave očito ne odgovaraju kako bi trebali, preblage su kazne, vani su to riješili s kaznama. Dobro, ali svugdje ima takve stvari. Jer mislite da uzrok među ostalim leži činjenice da jako puno oružja Hrvati imaju još iz rata? Apsolutno. Puno oružja i to obično nenormalni ljudi imaju. I teško je zapravo stati na kraj tome. Ne može policija svakom ulaziti u kuću. Kako mislite da će se situacija... Sankcijama, da su veće kazne. Tragično. Moramo razmisliti malo o ekonomskoj krizi, pa ljudima dođe do glave pa ne znaju šta više rade. Sa svih strana istišće, to ćete reći. To je tako, otprilike. Dobro, ali činjenica da ima tu i psihički bolesnih osoba... No, tačno, ali to vlada ne može ništa napraviti, to može samo... No, problem i vani, nije to ništa. Pa tako je, kao u Francuskoj, kao svugdje, jel? Tako da, ne znam, Treba spriječiti. Kod nas je dosta veliki problem zapravo ta činjenica oko oružja i imamo velik broj oružja koje zapravo na neki način ljudi drže doma ilegalno još iz Domovinskog rata. Treba ponovno izglasati isto kao što rade u Srbiji, da se daje oružje koje ima viška i onda poslije toga ako mu nađe oružje da je rigorozna kazna. A ružne scene i u Sesvetama. Tamo je naime korisnik usluga fizički napao radnika čistoće prilikom redovnog obavljanja posla, te je nakon toga pobjegao s mjesta događaja. Radnik je zadobio teške tjelesne ozljede, prevezen je u KBC Rebro gdje je i zadržan na liječenju. Veća tragedija spriječena je pribranošću i hrabrošću kolega radnika čistoće, koji su uspjeli zaustaviti napadača. Iz grada poručuju da se gradonačelnik Tomašević telefonski čuo s radnikom i njegovom obitelji, izrazio mu podršku i ponudio svu moguću pomoć. Policija je odmah jučer uhitila napadača koji je bio u vidno alkoholiziranom stanju. Nad napadačem je u tijeku kriminalističko istraživanje zbog sumnje u počinjenje kaznenih djela prisile prema osobi koja obavlja poslove od javnog interesa, kao i teške tjelesne ozljede. Po dovršetku kriminalističkog istraživanja napadač će biti predan pritvorskom nadzorniku, nakon čega slučaj preuzima Državno odvjetništvo. Ostanite s nama i pogledajte najzanimljivije trenutke prošlotjednog društveno-političkog života Metropole. Grbinova taktika se raspala. Možemovci su uvidjeli da ne postoji potencijal za pobjedu, pa na izbore izlaze samostalno. No otvoreni su za postizborne koalicije s drugim strankama. Naša odluka o samostalnom izlasku na izbore ne znači, nego dapače potvrđuje ono što je od početka bila naša namjera, a to je da na nacionalnoj razini vlast sklopimo, dakle postizbornu koaliciju sa strankama od centra na lijevo, pri čemu naravno SDP vidimo kao glavnog potencijalnog partnera u sastavljanju te vlade. Ključno je, kažu, izvući nove birače. Mi SDP imamo odvojeno biračko tijelo, smatramo isto tako da je ključno izvući nove birače na birališta na sljedećim parlamentarnim izborima i u tom smislu je bio stav velike većine naših članova da trebamo izaći samostalno. Je li takva odluka najviše negativno zatekla i iznenadila Peđu Grbina, koji je sav svoj politički potencijal bazirao na toj koaliciji i koji je radio značajne popuste prema njima posljednjih godina, kako na lokalnim razinama, tako i na nacionalnoj. Glavni tajnik SDP-a Marko Krička kaže da su priželjkivali koaliciju s Možemo, te da su čak dobili ponudu za točkastu koaliciju. Mi smo tu odluku primili i poštujemo. SDP naredne izbore vidi kao priliku da se smijeni loša i korumpirana HDZ-ova vlast. SDP se već duže vrijeme priprema za parlamentarne izbore, brušenjem stranačkih politika i radom na terenu. Vjerujem da ćemo sa strankama ljevice i lijevog centra uspjeti građanima vratiti dostojanstvo i smijeniti, ponavljam,
lošu i korumpiranu HDZ-ovu vlast, a o narednim koracima SDP-a i vodstva SDP-a ćemo sutra nakon sjednice predsjedništva. Ivana Kekin je jedna od istaknutih članica Možemo, brani jučerašnju odluku svoje stranke o samostalnom izlasku na parlamentarne izbore na rasporedu na dolazeće godine. Mi zaista mislimo da je i način u kojem predstavljamo svoj program i svoje ljude samostalno u predizbornoj kampanji glasačima najtransparentniji, najpošteniji i da će mobilizirati najveći broj glasača da izađu i da nam daju glas. Nakon izbora tvrdi otvoreni su za suradnju sa svim onim strankama od centra nalijevo, dakle i trenutno odbačenim SDP-om. Vjerujem da svi akteri koji na tom polju igraju su svjesni da postizborno možemo na taj način sastaviti vladu i konačno maknuti HDZ gdje mu je mjesto. No čini se da je SDP-ovce jučerašnja odbijenica ipak malo više pogodila nego li se to na prvi pogled čini. Pa mene osobno ne. Jer me zapravo više u hrvatskoj politici s obzirom na sve mijene koje prolazimo od žetona, Preletačevića i od strane HDZ-a i oni koji su iz SDP-a bježali na sve strane, više me stvarno iznenaditi ne može ništa. Dosta žestoka retorika od vas, jeste ljuti, razočarani. Pa nije ovo dosta žestoka retorika od mene, jer ako ste pratili moje istupe unazad nekoliko mjeseci, osobno sam i prije 3-4 mjeseca rekao da se ne slažem s modelom gdje će SDP kao najjača hrvatska oporbena stranka klečati pred bilo kim, pa bilo to i možemo. Ako ne ide predizborna kad se pita Možemo, moguće ni post izborna kad se pita vidno ljutitog Jakšića, možda je onda moguća točkasta koalicija. Eventualno u pojedinim manjem broju izbornih jedinica, ukoliko je procjena lokalnih grupa takva da postoji sinergija, izađe u nekim predizbornim kombinacijama koje u tom slučaju, ukoliko naši partneri, dakle SDP, budu na taj način razmišljali, uključuje naravno i SDP, ali možda i neke druge manje stranke, nezavisne liste itd. Voli me, ne voli, voli me, ne voli. Peđa Grbin ovih dana nije morao izgovarati ovu brojalicu čupajući latice cvijeća. Stranka Možemo odlukom da izlazi samostalno na izbore jasno je dala do znanja da ova veza nije u najsretnijem razdoblju. Možemo su odabrali svoj put. I za taj put ocjenu, a onda i cijenu, naplatit će im birači. Pozitivnu ili negativnu. Mi ćemo dalje po svom. I dalje ćemo predstavljati građanima ono što smatramo da je ključno za njihov život. Od borbe za standard pa nadalje. I da, prije nego što me uopće to pitate, da li mislim da su stavili interes svoje stranke ispred interesa građana? Da, mislim. I to tako djeluje. Ali opet, to je njihovo pravo. Je li ova moja ocjena bila ispravna ili ne? U konačnici, reći će birači, građani ove zemlje, ljudi Hrvatske na izborima. Iako je glavni tajnik SDP-a Marko Krička nakon odluke stranke Možemo kazao kako to nije odbijenica nego ponuda o točkastoj koaliciji, ta ponuda Grbina nije izula iz cipela. U ovom trenutku ne mislimo da je ta točkasta koalicija na način kako je predložena rješenja. Niste uopće razgovarali o tome? Ne, razgovarali smo i kažem vam, ne mislimo da je to dobro rješenje. U ovom trenutku. Koordinator stranke Možemo i zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević ukratko se osvrnuo na izjavu predsjednika SDP-a. To ono što je jučer predsjedništvo SDP-a donijelo odluku da im nije opcija koju smo mi ostavili otvorenom da u manjem broju izbornih jedinica idemo u nekakvu predizbornu koaliciju. To je apsolutno legitimna odluka njihova i mi je poštujemo. No Grbin Možemovcima još uvijek nije u potpunosti zalupio vrata. Daljna suradnja ovisit će o mogućim novim prijedlozima. Ako dođe novi prijedlog, pa legitimno je da taj prijedlog barem razmotriš prije nego što ćeš o njemu odlučiti, a ne da a priori, ne znajući što će ti biti predloženo, kažeš ne. Mi na taj način ne radimo i ne treba nam dugo vremena da donesemo odluku. Konačno se produžuje Branimirova ulica u Sesvetama. Zeleno-lijevi gradonačelnik Tomislav Tomašević bio je jutros na radovima izgradnje produžene Branimirove ulice u Sesvetama, no riječ je o prvoj fazi. To je dionica od kilometar i
skoro 200 metara, znači oko 1200 metara. I to je prva od tri faze kako bi se rasteretilo promet koji prolazi cestovni kroz Sesvete, kroz centar Sesveta i koji stvara velike prometne gužve svaki dan. U tom smislu, kažem, građani Sesveta vrlo su dosta već čekali ovaj projekt i drago mi je da smo razriješili jedan gordijski čvor koji smo imali sa imovinsko-pravnim poslovima. Naime, počelo se rješavati imovinsko-pravne odnose za ovo dionicu još prije 13 godina. Objasnio je drugu i treću fazu. Druga dionica znači ide onda od Brestovečke ulice do ulice Ivana Ančića. Ta druga dionica je dugačka nešto manje od 2 km, odnosno 1900 metara. I tu imamo još nekakvih 33% parcela za riješiti imovinsko-pravne odnose, ali to isto tako ide dosta dobro. A što se tiče treće dionice, nju isto tako paralelno rješavamo. Za treću dionicu ona je najkraća, ona je samo nešto manje od 800 metara dužine, što je dionica od ulice Ivana Ančića sve do Varaždinske ceste. Na presici je samo inicijativno rekao da je Zagrebački holding dobio novog člana uprave koji će se baviti operativnim poslovanjem. Riječ je o Damiru Novinuću. Ovako ga je Tomašević nahvalio očekivano, a zanimljiva je i zadnja referenca. 12 godina radio na savjetničkim i voditeljskim poslovima u američkom veleposlanstvu. Zatim je bio od 2012. do 2017. godine i ravnatelj Agencije za investicije i konkurentnost. Te je isto tako radio na HRT-u, primarno znači, kao ravnatelj poslovne jedinice produkcija. Evo, tko zna, samo nagađamo, možda zbog ove zadnje reference koju je spomenuo Tomašević oko Damira Novinića, možda tada platforma Možemo i računa na neki, ajmo reći, bolji tretman na javnoj televiziji. Tko će ga više znati, bliže se izbori i sve kombinatorike su moguće. Prva je neradna nedjelja. Nakon stupanja na snagu novog zakona o trgovini, prema kojem je rad trgovinama dopušten samo 16 nedjelja u godini. Još jučer je bila konfuzija oko toga hoće li se na kioscima moći kupovati samo novine ili ne. No na kraju je donesena logična odluka da ako već kiosci rade, da se na njima može kupiti sve, a ne samo novine. Neki trgovci i radnici su zadovoljni, drugi pak negoduju. Iz udruge Glas poduzetnika najavljuju ustavnu tužbu. O svemu smo porazgovarali sa poznatim sindikalcem Krešimirom Severom, koji se godinama zalaže za neradne nedjelje. Već se pripremaju ustavne tužbe, Glas poduzetnika se oglasio, mnogi vele da je to protuustavno, dajte mi to komentar. Mi smo i očekivali i ranijih godina su upravo kretali s ustavnim tužbama, Ustavni sud je to rušio govoreći o slobodi poduzetništva, no zanimljivo je primjerice da u Njemačkoj Ustavni sud na sličan prigovor trgovaca odgovara potpuno suprotno i to već niz godina unatrag. U isto vrijeme naš Ustavni sud govori da treba dati slobodu trgovini, a Njemački Ustavni sud kaže da u odnosu između rada i kapitala radnik je taj koji je slabiji, njemu treba ići na ruku i u Njemačkoj Ustavni sud kaže ustavno je da trgovine u nedjelju u Njemačkoj ne rade. Takva je Njemačka, takva je Austrija, takav je cijeli niz zemalja i zanimljivo je da primjerice oni koji u svojim matičnim zemljama iz trgovačkih lanaca ne rade nedjeljom, istovremeno ovdje traže čak i zaštitu Ustavnog suda i svoje pravo da ovdje rade, kao da smo mi zemlja koja je niže razine u odnosu na onu iz koje dolaze. Evo, to se događa zapravo godinu dana prije parlamentarnih izbora, je li to možda i politika i dodvoravanje crkvi? Ne bih rekao da je dodvoravanje crkvi, posebno radi toga što kad je riječ o crkvi, crkva bi bila nevjerodostojna i to ne samo katolička, nego i pravoslavna, ali neke druge kad ne bi zagovarale slobodnu nedjelju. S druge strane, ta slobodna nedjelja sasvim sigurno izlazi izvan okvira vjerničkog karaktera radi toga što je to pitanje slobode za same obitelji. Kad dio obitelji, neko od članova obitelji u nedjelju radi, obitelj nema mogućnosti ni taj jedan dan biti zajedno. Taj dan ne rade vrtići, ne rade škole, nema predavanja na fakultetima. Ako u pravilu ne radi i drugi supružnik, onda im je to jedini dan u tjednu u kojemu mogu biti skupa. I zapravo onda je najgore od svega mogućega da na jednoj strani
oni koji su radili budu na raspolaganju nama, hoćemo li doći ili nećemo, i u startu znaju da nemaju pravo na to jedinstvo, a oni koji ne rade u nedjelju da je onda potroše u trgovini. Vi zapravo targetirate ovdje najviše shopping centre? Apsolutno, oni su veliki, oni su moćni, oni su jaki, oni su bezobrazni, jer ponavljam, u svojim matičnim zemljama vrlo često ne rade, ovdje traže to pravo za sebe. Pri tome čak jedan dio njih uvjetuje i trgovinama koje kod njih rade, a gdje bi primjerice i neko od manjih prodavača koje je kod njih imao ugovor o tome da može biti u dijelu njihovog prostora, uvjetuje im da moraju raditi jednako tako kao što rade i oni. Pa se često događalo zapravo malim obiteljskim trgovinicama koji nemaju zaposlene sa strane osim članova obitelji, da im je bio veliki promjer, moraju raditi doista 7 dana u tjednu i praktički nemaju vremena za odmor. Osim toga, ti veliki trgovački lanci, trgovački centri, koliko god nam nude zapravo svega i svačega, istovremeno su doprinijeli da je hrpa malih trgovina propala, jer se najveći dio trgovine preselio upravo u te velike sustave. Sama fiskalizacija je pokazala da je dan nedjelja dan u koji se najmanje fiskalizira računa u cijeloj Hrvatskoj, onda uz te iznimke pojedinih nekih koji su doista na dalekim periferijama, kojima je nedjelja jača od ostalih dana u tjednu radi toga što ljudima je predaleko otići do takovih centara u vremenu dok su uposleni, pa bježe i kupuju u nekim bližim trgovačkim centrima, ali to je njihov problem koji im je nastao zapravo već u trenutku kad su zakopali na tim livadama, jer Hrvatska uz ostalo ima i međunarodne ugovore koji su iznad zakona naših domaćih, kojima se vrlo jasno odredila da su nedjelje i blagdani neradni dani. Zagorskim je poljoprivrednicima prekipjelo. Nakon nedavne tuče koja je uništila polja na području Petrijanca, Bedekovčine i Đelekovca, traže odgovornost ministrice poljoprivrede Marije Vučković. Mirnim okupljanjem ispred Županijske palače u Varaždinu poručili su vladi da je zaštita usjeva i imovine od tuče zajedničko, zakonsko, ljudsko i domovinsko pravo. Ministrica poljoprivrede i Državni hidrometeorološki zavod govorili su vam da se počelo s obranom od tuče 15.6. To je krajnja neistina, jer su meni tek 27. dovezli prvu otopinu i servisirali generator, a ne može jedan pojedinac raditi, mora se raditi u cjelini. Umjesto, pošto su protugradnu obranu tučama, mislim raketama, ukinuli, šta su sljedeće napravili? Ukinuli su pola generatorskih postaja. Znači, sad svega Zagorje brani 17 generatorskih postaja. Prije nas je bilo 37 u sprezi sa raketama. Dakle, jednostavno žele pokazati, to je neučinkovito, to treba ukinuti. Znamo da postoji važeći zakon o obrani od tuče i činjenica je da se isti taj zakon ne provodi. Možemo slobodno ovoga trenutka staviti točku na bilo kakvu daljnu raspravu. Jednostavno tražimo da se provodi važeći zakon. Ako se provode svi ostali zakoni u Hrvatskoj, nema razloga da se ne provodi ovaj. I to izuzetno bitan. Jer ovi grincegi koje smo danas ovdje malo po Varaždinu podijelili, bi možda mogli biti i posljednji grincegi s ovoga kraja, barem do tamo negdje neke iduće berbe, odnosno neke iduće poljoprivredne godine. Zahtijevamo dakle od premijera Plenkovića, jer znamo da nema smisla zahtijevati od bilo koga drugoga, da se zakon o obrani od tuče provodi točno onako kako je. Tvrdimo i dalje naravno da ono što nam nudi premijer i ministrica Vučković nije rješenje obeštećenja. Obeštećenja su doslovno pomoć za sirotinju koja je ostala bez ičega. Hoćemo li se dovesti u stanje da nemamo ništa, pa će nam onda dati netko nešto svoje i to što je najgore iz našeg džepa. To je ono što je duboko zabrinjavajuće. I za kraj vremenu, u Zagrebu do kraja dana pretežno sunčano, povremeno uz umjerenu na oblaku. Vjetar većinom slab. Najviša dnevna temperatura oko 29 celzijevih stupnjeva. Pogledajmo još i kakav nas ponedjeljak očekuje. U Zagrebu djelomice sunčano, poslijepodne uz porast vjerojatnosti za pljuskove i grmljavinu. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni u okretanju na jugoistočni. Najniža temperatura od 17 do 20, najviša dnevna oko 29 celzijevih stupnjeva.
U unutrašnjosti zemlje djelomice sunčano, no ne i posve stabilno. Već tijekom noći su u Međimurju i Hrvatskom Zagorju mogući lokalni pljuskovi, a u drugom dijelu dana će ih uz jak razvoj oblaka biti i drugdje u unutrašnjosti. Osobito u zapadnim predjelima. Na Jadranu će prevladavati sunčano, vjetar slab i umjeren istočni i sjeveroistočni. Duž obale burin i potom jugozapadnjak. Najniža temperatura na kopnu od 14 do 19, na Jadranu od 18 do 22. Najviša dnevna između 26 i 31 Celzijevog stupnja. Veći dio dana na području cijele zemlje zadržat će se razmjerno povoljne biometeorološke prilike. Mnogima će goditi boravak na otvorenom, pri čemu je potrebno zaštititi kožu i oči jer će indeks UV zračenja i dalje biti visok i vrlo visok. Blago nepovoljan utjecaj na raspoloženje i radni elan osjetljivih meteoropata mogu imati i atmosferske nestabilnosti, koje će se sa zapada približiti našim krajevima sredinom dana. Poštovani gledatelji, bilo je to sve od nas za ovaj tjedan. Želimo vam ugodan ostatak prvog srpanjskog vikenda i još bolji novi radni tjedan. Doviđenja!